Yeah, boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, ovo je 69. epizoda, igramo Maokaija, Maokaija. Znači ti svi biti u fazonu, a čekaj brate, nisi kako li igraš Malphita, trebaš li igraš Malphita. Ali izgleda je Malphit najjebeni contested pick životno u ovoj diviziji, s obzirom da je banovan svaki game. O ne, ne mogu da verujem, i moj tim i njihov tim je banovao Malphita ovaj game, verovali ili ne. Tako da ljudi, slušajte ovako, kada budemo stigli da igramo Malphita, igramo ga, nadam se ga neću banovati u sljedećoj epizodi. A hajde mi da krenemo ovo i da pogledajte prošlu epizodu kako smo pokidali. Izgrmeli smo jako na tom Marzaharu, što bi rekao Patch, otrovali smo ih jako. I naravno evo su rune i master iz ovaj game igramo tank Maokaija, tako da sam ja spravim da grmim. Ovo traje 30 sekundi, znači ako 30 sekundi traje, tek ovdje bacamo sad. Malo sam zakasnio, ali nema veze. Kupuje iz Amumu, iz Maokai Vrks on Jungle. Vrks. Radi, sigurno radi. Stakujemo E, znači nema prelaza, nema ništa, stvari, ej uradimo sad prelaz, bukvalno sekunda na sekundu. Haha, ne bude da smo zaboravili prelaz, koliko sam retardiran. Ajmo, čistimo red buff. Pređite sva tri. Aha, dobro. Skoro nisam pomislio da neće svi da pređu. Ujevot, nisam morao baciti moje poslednje. Shotovo sam ovo. Ok, startovamo red buff. Ljudi, vi kričalite Lissandra i dalje traje. Igrajte Lissandra u džungli. Šaljite bratu kako ste odigrali da mogu da vas okačem na story. To jest, kačite me, vi mene na story. I onda vas ja, to jest, tagujete me i onda vas ja ripostujem kako igrate Lissandricu u džungli. Maokai jungle je nekada bio full viable, nije loš, iskreno nije toliko loš, ima solidan clear. Tako da svi ovi tankovi mogu da se igraju, ja bukvalno mislim svaki jungler može, svaki hero može da se igra u džungli. Tako da čistimo tri kampa, vidite repeting, napravimo neki play. Doduše, šta radi njihov Pyke? To me zanima, s obzirom da ga nema nič. Znači ono, neće ona nič. Kako sam tardiran. Ok, ne, verujem da nema ništa ovdje da se dešava, tako da hajde, vidjeli se tri kampa, ja nasljedan čistim, bacamo neki speed up, pa kad kreje neki prija vama pričali na svašta nešto da mi smašta. Gdje je meni smite? Aha, ja nemam smite. Musu sam dio. Ok, nice. Koje klađe double-e. Dođi na prst brat za double-e ima prst. Dakle, Pyke. Malo smo izintovali. A gdje je naš TP? Brate? Svi su trebali da padnu ovdje. Znači, svi su trebali da padnu. Da se bacio ranije double-e na Thrasha, Thrash bi instant pao. Ali dobro, nema veze. Ajmo. Njega. Ok, dođo si, dođu i to. Moguće ovo, ja ne verujem. Znate da neću umreti, moći. Daaa, jer moguće ovo! Nice! Shutdown 800 golda. Jel imamo i njega? Nice! Gdje će ovaj? Naravno još pada. Možda. Sidestep života, Pao je on, ali dobro sam ja još jedan kill. Idemo bre! Inače šta se gleda vam priču, znači grmite mnogo, baš mnogo grmite sa Jungle A to Z, svi gledate, svi pratite, lajkujete. Uvijek smo blizu 2 soma lajkova, evo i kao i ovaj klip. Ako niste, opalite taj like, idemo 2 sama lajkova po svakom Jungle A to Z-u. Ljudi, ja mislim da ćemo uspjeti, da ćemo svaki dan uspjeti da bacimo po 2 klipa i da će to da bude, a ja idem da dajvam mod. Napola sam dijaka. Ja se filmam, možemo da dajvamo. Ok, sad je stepovi života. Au, brate, koji damage mi radio. Ne veze, eš ih rešava. Sen ide, reš. Ok, zaustavio sam Pyka. Ali mislim da ne možemo da mi zaustavimo dovoljno. Imam Q, možda ga slovam. Jesam, 5 sekundi, a prebacim. Imamo Thrash odavno. Ja tankujem ovo. Iskrivao sam se. Ovaj pada. Jedan bezuk mi treba. Ala rešava, bri. Dođi nam, njam, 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 Maokaija. Sad ćemo da imamo rajčas gore, ljudi, ima da budem najbrži Maokai na svetu, koliko ste vidjeli. Najbrži ću da budem, 2 sama rajkova, opali taj rajk, bre, odmah. Odmah ga opali. Da li možemo ovaj se bio ovdje? Vidio. Aaaa, fast Maokai, coming! Ovo ću sam nabole. Ovo ću sam nabole. Dođi na tu na vodnom ugravu. Dođi. Čekaj, ređica, ovo baš je dama, be. Stižem. Kabum! Vidio je pogodio još ovdje. Kako bi mi rekli u klipu, full movement speed Maokai, to je to. Imamo full attack speed, sad imamo full movement speed. Či idemo full sve u MS. Sisi života. Dođi! Ali je brz. Stiže najbrži Maokai na svetu! Nasankaj budale, bre! Ali, opa, prvi demolišer, idemo! U, gdje sam ja odretao? Sreće pa igram Maokaija, nisam damage primio. Stižem. Zovnujemo Pyka da ne može da priđi, ovo dvoje. A gdje je Amumu krenuo sam? Gdje je pošao sam? Vidio? Dođite da se bijemo, bre! Zna se ko je jači. Ne, tamo mi je ugotovo kad sam teo da plašam. Ajmo. Uhu, 800! Aj, vate Amumu. Imam 800 muzvida. Ne mogu da verujem, ljudi. 800 i nešto muzvida. Doletao sam na njega, nisam mogao bacim ni jednu magiju. Mogli smo Barona. Ajmo Barona, neće završam, aj Barona. Možda možemo stignemo do 1k movement speeda. Ne, ajde Barona, please. Ajde na Barona, Mumu je mrtav, brate. Mislim, oni troluju, ubijat ćemo ih, zato što ova Kajsa ne radi damage. Ali, brate, Baron je da prej. A, flashovat ćemo ovu, tako moram. Ali, Baron je prej koji treba da odradimo. Hoću još jedan fight, nemojte završati game. Go back. A ne, završit će, ne. Aaaa, GG upgrade. Ne vez, 900 movement speeda da kažemo da bi imali sigurno s ovim buildom. Mnogo mi je krivo što smo završili game-a, pre nisam vidio koliko, ali full moon speed Maokai, ali grmi ljudi, prebijali smo ih ovaj game, tako da ako vam se svidala ova epizoda Jungle A to Z, obavezno palite taj like, subscribe-ite se, postanite dio imera, opalite to zvono isto da znate kada izlaze klipovi, mogu sam nami da dam zapravo YouTuber uprit, tako da ono, lagano, report jungle, uuuu, 1-0 promo, nimo damage done, opa, nije bilo lošo, Rijani se lepo odigrala, dali smo i lepo YouTuber uprit, tako da ljudi, to je bilo to za današnji klip, večera stream, najvjerojatnije oko 11. Sutra izlaze novi klipovi, tako da svaki dan, 2 klipa, 10 sati, 20 časova, pratite brata, a mi se vidimo najvjerojatnije sutra, mislim ne naravno, nego sigurno, peace! I do your bidding, for now.